Poslije 10-minutne topničke pripreme, diverzantski odredi iz Čitluka i Gruda prvi su krenuli u probijanje neprijateljskih bunkera. Slijedile su ih postrojbe hrvatske vojske koje su napadale glavnim smjerom iz Metkovića prema selima Klepci i Prebilovci te pomoćnim pravcima iz sela Dretelj prema selima Počitelj i Hotanj. Time je 7. lipnja 1992. počela operacija Lipanjske zore, zajednička akcija Hrvatske vojske, Hrvatskog vijeća obrane i Hrvatskih obrambenih snaga, čiji je cilj bio oslobađanje doline rijeke Neretve. Nasuprot hrvatskim braniteljima djelovala su čak 4 korpusa Jugoslavenske narodne armije, od kojih su posebno bili aktivni Užički, Titogradski i Bilečki, koji je poslije postao Hercegovački korpus vojske Republike Srpske. Cilj im je bio prijelaz preko Neretve i prodor prema Jadranskom moru. U akciji je sudjelovalo oko 4.500 pripadnika HV-a, HVO-a i HOS-a. Već drugi dan akcije od srpskog agresora oslobođeno je područje Čapljine, a 11. lipnja u samo jednom danu i cijela desna obala Neretve. Tada se je krenulo u oslobađanje čitavog Mostara. Prema planu trebalo je Neretvu prijeći na 3 mjesta, ali to je uspjelo samo Karlu Džebi, koji je uz pomoć kajaka uspostavio mostobran kod srušenog mosta na Musali. Bio je to ključni događaj u oslobađanju istočnog Mostara, jer su svi ostali pokušaji propali, pa je mostobran Džebine skupine postao jedini osigurani prijelaz. Nakon toga zauzet je i Stari most, pa su postrojbe HVO-a u silovitom naletu ubrzo oslobodile Mostar i okolicu. S druge pak strane, dan prije, hrvatske su snage oslobodile i područje Stoca, te izbile na Ošaniće, gdje je i danas međuentitetska crta razgraničenja. Operacija Lipanjske zore okončana je nakon 20-ak dana zauzimanjem snažnog srpskog uporišta Merđan glave i odbacivanjem neprijatelja prema Velešu. Bio je to ujedno prvi poraz JNA u ratu u Bosni i Hercegovini.